mislim, jer tu svako ima barem dio svoje odgovornosti. Nemaju svi liječnici istu plaću. Ali pogledajte malo gdje su liječnici na rang listici. Eto, hvala vam puno. Ja, ispričavam se, vas je ništa neću. Mali distributeri, poslali su vam. Distributeri čega? Riješenje s gorivom je sjajno. Dakle, Vlada intervenira svaka dva tjedna. Sad, kako vidim, po ovome što sam malo prije razgovarao s ministrom Filipovićem, čini se da bi cijene goriva mogu biti još niže. Ako se to pokaže sutra izračunom, mi ćemo ponovo donijeti i intervenirati odluke na telefonskoj sjednici Vlade u ponedjeljak.